Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Tu oko nas. Nadam se da ćete uživati, da ste već ispred svojih malih ekrana, jer sljedećih 45 minuta ćemo se zajedno družiti i nadam se da će vam biti ugodno. Idemo pogledati zapravo kratki pregled emisije, pa ćemo se onda ponovno vratiti u naš topli studio. U današnjoj emisiji donosimo: oni su učenicima približili područje STEM-a, te ga djeci učinili zanimljivijim. Oni su Marijana Lucić, Mario Dominković te Zvonimir Gutić, a u našoj današnjoj emisiji otkrit će vam sve o projektu naziva Unapređenje infrastrukture i poboljšanje STEM vještina u osnovnim školama Vukovarsko-srijemske županije. Svakako ostanite uz nas i ugodno provedite popodne uz emisiju Tu oko nas. Prije nego što započnemo priču s našim dragim gostima, vrijeme da se malo opustimo, idemo poslušati naš današnji hit dana. Ovoga puta je to Lu Jakelić sa pjesmom Kuća. Ne udahnem
kuća koja me izgradila. Nakon divne Lu Jakelić vratili smo se u naš studio, ali ovoga puta nisam sama. U društvu sam Zvonimira Gutića, Marijane Lucić i Marija Dominkovića. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan. Pričat ćemo dakako o projektu koji se provodi u osnovnim školama Vukovarsko-srijemske županije, a čiji nositelj je gospođa Marijana Lucić, vaša škola. Zvonimire, malo ću kasnije se vratiti vama. Zvonimire, vi ste zapravo voditelj projekta naziva Unapređenje infrastrukture i poboljšanja STEM vještina u osnovnim školama Vukovarsko-srijemske županije. Sad, prije nego što počnemo o samom projektu, idemo malo pojasniti našim gledateljima što su to zapravo STEM vještine. Pa evo ovako, znači STEM vještine, to je u biti pojam koji smo mi preuzeli iz engleskog jezika. Skraćenica na našem bi bila u biti znanost, tehnologija, inženjerstvo i matematika. I to su neka polja koja su obuhvaćena s tim pojmom STEM. Mi smo se na projektu nekako najviše bazirali na polje znanosti i pretežno na prirodne znanosti. Uh-huh. Ali svi ostali pojmovi koji su uključeni će isto tako biti uključeni na ovaj naš projekt. STEM vještine zapravo postaju sve popularnije, naravno kako idemo unaprijed sa razvitkom. Pretpostavljam da je odaziv zapravo na ovom projektu bilo veliki i da su zapravo sudionici bili oduševljeni. Da, je. Istina, STEM kompetencije u biti su sve više cijenjene, kao što sami kažete, pogotovo na našem tržištu rada, gdje ovdje to nekako naš ovaj kraj ovdje u Vukovarsko-srijemska županija općenito ne mogu reći da je zapušten tim vještinama. Mm-hmm. Međutim, nemaju naše škole baš uvjete za provedbu adekvatnih aktivnosti, ali evo, ovaj projekt bi u biti trebao omogućiti našim učenicima da mogu kvalitetno steći te vještine i biti konkurentni jednog dana na tržištu rada zbog tih vještina koje će steći. Idemo nešto malo više o projektu. Kada je započeo, kada završava, što je sve obuhvatio i tko ga je zapravo financirao? Pa, projekt je znači sufinanciran 100%-tnom iznosu od strane financijskog mehanizma Europskog gospodarskog prostora kojeg čine Liechtenstein, Island i Norveška. Projekt će trajati 20 mjeseci. On je počeo 16.8.2021. a završava 15.4.2024. godine. I u tih 20 mjeseci u biti jako puno nekih infrastrukturnih radova će se odraditi na nekoliko škola. Nabavit će se jako velika količina opreme. I najvažnija stavka možda čak su edukacije koje će proći naši nastavnici, mm-hmm. odnosno učitelji i stručne osoblje i naši učenici. Vrijednost projekta je 885.000 eura. Približno to, mjelo 84 nešto. Mm-hmm. I u biti mi smo, ajmo reći, jedan dio već odradili, jednu četvrtinu, petinu, tu smo mm-hmm. negdje ovoga potrošili smo preko 1.000.000 kuna, 1.100.000 kuna, tako da je na dobrom smo putu da u biti realiziramo sve na vrijeme u svim rokovima koji smo zadani. Kada ste izrekli ovu cifru, ovaj iznos zapravo koji je abnormalno veliki za pojmove, ali zapravo pretpostavljam da se to vrlo brzo potroši na dobre stvari. Je, vrlo, vrlo lako tu stvari utrošiti, pogotovo što mi imamo uključeno direktno 5 drugih osnovnih škola mm-hmm. partnera i naravno taj iznos svi mi dijelimo u nekim, kako smo prilikom prijavljivali te naše troškove. Tako da taj iznos će jako brzo puknuti i nama sad događa se da imamo nedostatak sredstava. Mi bi voljeli da nam je odobreno i više i da smo dobili neku veću ratu, pošto mi sad u prvoj rati dobili samo predujam od našeg ministarstva koje nam je nositelj projekta, odnosno voditelj projekta, i dobili smo 20% tog iznosa, nekih znači 1.300.000 kuna, i taj dio smo biti sad i potrošili. Uh-huh. I sad čekamo novu ratu kako bi mogli što brže potrošiti ostalo na novu opremu koja nas koja nam potrebna i koja je potrebna našim učenicima prije svega. Rekli ste da je zapravo voditelj projekta ministarstvo, a nositelj projekta je gospođa Marijana Lucić, vaša škola, osnovna škola iz Gunje. Ja. Na pola ste projekta, ajmo to tako reći. Što se uspjelo nekako realizirati u vašoj školi do sada? Pa evo, mi smo uspjeli uspješno odraditi par javnih nabava.
Znači, u našoj školi smo započeli kao novu izvannastavnu aktivnost STEM domaćinstvo, tako da smo uspjeli kroz projekt si dodatno opremiti kuhinju s nekim uređajima koje do sad nismo imali. Zatim mali prirodnjaci, tu je isto odrađena javna nabava. Nabavili smo plastenik, vrtnu kućicu, dodatnu opremu za održavanje, kosilica, traktorčić, sitni inventar. U našoj školi imamo i jako dobru školsku skupinu koja održava digitalni školski list, tako da smo i tu prošli jednu javnu nabavu opremanjem malo boljeg kopirnog printera, pa dron, fotoaparate, jako dobre. Znači, dosta smo toga mi već odradili, ti javni nabava, imamo i neko malo sitnije nabave i evo, ide lijepo, projekt teče, trošimo novce, čekamo nove. Rata. Tako da, evo, nadam se da ćemo nastaviti uspješno odrađivati kao što smo ovo i do sad odradili. Da. Zanima me posebno ovaj dio sa malim vrtlarima. Pretpostavljamo da ste to već počeli na neki način koristiti. Jesmo. Mi smo i prije imamo zadrugu u školu koja je jako aktivna, koja super odrađuje voditeljice njezine. Znači, sve to jako dobro odrađuju. Evo, sad nam dolazi proljeće, je već tu skoro, znači sadnja u plasteniku, gredice, evo, partnerska škola iz Cerne izrađuje gredice za plastenik i evo, pripremamo sadnju. Tako da, što će se sve naći u vašim plastenicima? Pa, mi smo se evo bazirali na špinat. Biće svega, ali špinat, i to nam je cilj poslije koristiti u STEM domaćinstvu, peciva i baš sam htjela reći, hoćete li to zapravo spojiti onda sa kuhinjom? Hoćemo, znači to malo i partnerskim školama prezentirati. Tako da, djeca su jako oduševljena STEM domaćinstvom. Imamo najveći broj djece u STEM domaćinstvu i djeca obožavaju to raditi. Vratit ćemo se još malo poslije u osnovnu školu Gunja. Idemo sada malo do Marija Dominkovića. Vi ste ravnatelj osnovne škole Gradište. Tako je. Sudjelujete također u projektu. Vi ste projektni, vaša škola je projektni partner. Partner. Što se događalo u vašoj školi? Koje su promjene? Pa gledajte, ja sam, mislim, jako sam zahvalan što smo uopće svi zajedno se našli u tom projektu, jer do sad nismo imali priliku sudjelovati u tako velikom projektu. Konkretno, evo, naša škola tu je odobreno nekih 140.000 eura. To je baš, ono, rekli ste i sami, jako veliki iznos za naše pojmove. I stvarno se dosta opreme može nabaviti, ali osim toga i važne su te edukacije kroz koje će proći i djelatnici i neki učenici za neko buduće razdoblje. Znači, steče neke nove vještine koje će moći i učitelji prenositi, a i sami učenici možda svojim drugim kolegama koji nisu trenutno uključeni u projekt. Tako da mnoge su prednosti od projekta. Evo ga, gospođa Lucić je zapravo spomenula u što su oni na neki način utrošili novac. Što je vaša škola zapravo? Jeste vi krenuli isto nekako domaćinstvo, vrtlarstvo? Da, pa gledajte, što se tiče tih izvan školskih aktivnosti koje provodim, to je uglavnom u većini škola je podjednako. Mislim, osim toga, mi smo evo sad konkretno za početak imali tu nekakvu izradu web stranice projekta, promotivni materijali, zatim nabavili smo u protuvrijednosti nekih 17.000 eura laptope za učenike, dakle što će se koristiti u provedbi projekta za razne analize kad budemo imali taj stakleniji, kad bude jednom napravljen. Tako da, eto, mislim, zadovoljni smo. Kako ne bi bili. Da. Gospodine Gutić, malo bi sad pričala zapravo o edukaciji ovih djelatnika. Na koji način će se to provoditi? Što će zapravo učitelji, nastavnici, profesori zapravo proći? Kakva je to edukacija? Za nastavnike je u biti predviđeno 9 edukacija. Imamo, ajmo reći, 3 velike edukacije na koje će biti uključeno po 30 nastavnika i stručnih suradnika, kao što su defektolozi, pedagozi, koji već osjeća potrebu da bi trebao se usavršiti u STEM području. I te 3 edukacije velike, u biti jednu smo već završili,
i jedna je sad u tijeku i treća će biti negdje započet će vjerojatno u petom mjesecu, završit će se u rujnu, krajem rujna vjerojatno. Ova prva što je već završena je održavana ovdje u Vinkovcima baš i tu su se nastavnici susreli sa baš konkretnim primjerima kako provoditi STEM pokuse, kako izvoditi neke laboratorijske pokuse, kako na zanimljivije načine neke izračune odrađivati. Uglavnom, praktične stvari su učili ono što oni mogu prenositi na nekim svojim stvari i čak i na redovnoj nastavi i čak i na tim izvanškolskim aktivnostima. Druga aktivnost, druga radionica koju sad imaju u tijeku, to je održava se u Iloku, u školi partneru Iloku. I kod njih se u biti održava radionica pod nazivom Otkrivanje STEM potencijala kod učenika, gdje će u biti svaki od nastavnika steći neka znanja kako bi što prije ili što bolje prepoznao STEM potencijal koji učenik ima i samim tim ga onda usmjerio u neko polje znanosti u kojem, gdje taj učenik recimo pripada. I treća edukacija će biti, kažem, početkom svibnja, završit će se u rujnu, ona će se održavati u Gunji. To smo već proveli postupak jednostavne nabave, odabrali smo izvođača. A tu će biti u biti dvije STEM radionice gdje će isto imati konkretne primjere kako se obučiti za rad na nekim projektima vezane za STEM i imaju šest predavanja koja će u biti pokriti neka druga područja osim STEM-a. Biće dva predavanja na temu STEM, a druga dva će biti za aktivno građanstvo i za recimo podizanje nekih demokratskih vrijednosti, tako da jedan širi u biti, šire polje će tamo biti pokriveno. Gospođo Lucić, koliko je vaših zapravo nastavnika sudjelovalo već u ovim edukacijama i jesu li uopće do sada? Jesu, da. Sve partnerske škole, tako u partnerskom sporazumu, dužne su znači svoje djelatnike uključiti. Moji šest djelatnika je išlo na edukaciju u Vinkovce i evo ja i još pet djelatnika išli smo na edukaciju u Ilok. Imamo još četvrte edukacije, mislim. Odlično, možete nam onda iz prve ruke zapravo sada reći kako je bilo. Jako zanimljivo. Jako zanimljivo. Svašta se, evo, otkrije se stvarno naziv i otkrivanje potencijala, vlastiti potencijala i malo smo iznenađeni. Otkrili smo nešto što nismo mislili da u nama postoji. I vjerujem da svi ovi nastavnici koji su bili da će to znati primijeniti u školi i na djeci. To je potencijale otkriti da bi djeca, jer djeca su inteligentna. Samo treba u njima evo, pobuditi te STEM vještine i malo i potaknuti na to. Jer bez ovih STEM vještina nema napretka. Zapravo onda možemo reći da si ispunio već sada na polu projekta i ciljevi. Pa jest. Jeste cilj projekta je razvijanje STEM vještina, otkrivanje novih STEM područja i primjena u obrazovanju, a već smo mi to dosta toga odradili i otkrili i djeca su nam zadovoljna, rado sudjeluju u svim aktivnostima. Prezadovoljni smo stvarno. Gospodine Dominković, je li ovo prvi tako veliki projekt zapravo koji se provodi u vašoj školi? Pa je, mi jesmo sudjelovali u nekakvim manjim projektima. Zadnji projekt koji je bio je bio prekogranična suradnja. To je puno manji projekt, to je znači nekih, reći ću u kunama, 65.000 kuna je bio. Znači ovo ipak, kad gledate tu cifru i ovu koju sam spomenuo na početku, to je ipak razlika. Znači ovdje se ipak puno više toga može i nabaviti i ovi manji projekti jednostavno nemaju ni toliko edukacija da to ostane nekakav zalog za budućnost. Tako da puno je ovo kompleksnije i moram reći i teže je provesti, da to je bitno da mi budemo i svi dobri koordinatori u svojim školama, osim Zvonimira koji je, kako bi rekao, naš glavni koordinator. Tako da, evo, to je to, mislim. Marijana, je li ovo isto također vama tako veliki zapravo projekt sa... Meni je, ja sam, evo, moram to reći, relativno nova ravnateljica, ovo mi je tek druga godina, jeste ovo veliki projekt za mene, pogotovo ali i za našu školu. Mislim, ovo su ogromni iznosi i provedba jeste teška, komplicirana,
puno nepoznanica, ali evo, zahvaljujući Zvonimiru i evo, zahvaljujući... Zahvaljujući vama svima što ste tako dobri koordinati. Pa, suradnja je... Zahtjevno, mi smo tu da nagovaramo. Da, suradnja je bitna između partnera i evo, ja stvarno mogu pohvaliti sve partnere na suradnji. Meni je potrebna bila podrška i na novom radnom mjestu, ali evo u provedbi projekta, jer opet nositelj je odgovoran, a ako nemam njihovu pomoć i podršku, to bi bilo jako teško. Tako da... Kolegica hoće reći da smo svi ostali stariji ravnatelji, a ona je... Zapravo ovakvi projekti su odlična stvar, jer kao što smo rekli, pogotovo u malo ruralnim području, pitanje je kada bi se dostigla ta razina i novih stvari materijalnih bi se kupilo da nije zapravo tog europskog bunara novca koji još uvijek... Da. Mislim, evo, mi smo stalno u kontaktu sa županijom. Oni su nam isto jako velika podrška. Naša pročelnica, što sama kaže, kad bi mi mogli vama tako nešto isfinancirati. Evo, mi sad u školi oko preko 100.000 ulažemo u kuhinju, a sad znamo da nam je došlo od ministarstva prehrana, topli obroci za sve učenike, tako da je nama ovo super došlo. Znači, financiramo se iz projekta. Zvonimire, veliki je ovo zaista projekt, to smo već nekoliko puta naglasili. Kako je surađivati sa toliko partnera? Lako je kad imate jednog partnera i nositelja ili samo nositelj projekta, pa tu morate koordinirati, bude lakše komunikacija, sve. Zaista imate pune ruke posla. Pa je. Ja, nismo ne nabrali sve partnere. Mi u biti imamo 8 partnera, to je 9, ajmo reći. Tu su još osnovna škola iz Cerne, osnovna škola Ilok i osnovna škola Lipovac. Srednja škola, poljoprivredna srednja škola iz Vinkovaca, s nama partner udruga Zvijezdice, društvo osoba sa invaliditetom, i oni su nam partner, dakle Multivenom iz Cerne i plus još imamo 2 partnera iz Norveške. To je isto bio jedan od uvjeta da bi projekt uopće mogao proći, da imamo tu bilateralnu suradnju sa partnerima iz Norveške. Oni sami taj fond financiraju, u biti oni zahtijevaju da se mi s njima uspostavi suradnja i u vidu te neke razmjene iskustava. Mi ćemo kod njih putovati na jedno studijsko putovanje. S tim da će oni čak kod nas doći prije, oni dolaze u svibnju kod nas prvo na gostovanje, pa ćemo mi ići kod njih. Ali bez, znači, samo što se tiče tih partnera, njih je, ajmo reći, 5 škola direktno uključeno u to sve. Druge su nam onako za neku pomoć ili za neke sitnije stvari. Ali u tih 5 partnera, ja moram reći da mi imamo u svakoj školi po jednom 10-15 nastavnika koje je isto uključeno na radnom projektu. Oni svi imaju predviđen ugovor o djelu, ali to je skupina, nas skupa na projektu ima 70 osoba. Naravno da to u nekim trenucima nije ni malo jednostavno za koordinirati i ni malo jednostavno za popratiti gdje, ko, šta, kako. Međutim, ja stvarno moram ih sve pohvaliti, od računovođa, tajnika i nastavnog osoblja i koordinatora koji su uglavnom ravnatelji. I evo, stvarno svi su pedantni, svi se, ajmo reći, nekako veličine tog projekta malo i uplašili, pa su jako pedantni i drže se onoga što se od njih traži. Mi imamo rokove koje moramo uvijek poštivati, kvartal imamo izvješća koje moramo slati. Međutim, stvarno, evo, već su nam 2 kvartalna izvješća prošla bez ikakvih problema. To i zahvaljujući našem Ministarstvu regionalnog razvoja, koje je upravitelj, odnosno voditelj projekta, i oni su uvijek kod velike pomoći. Tako da kažem, nije jednostavno uvijek to sve koordinirati. Velika je to brojka i ljudi i svega i novaca, i treba paziti na sve, jer jako je puno tu onih malih zamkica, baš toga, na koje uvijek mora biti ono 100 očiju treba pregledati prije objave nekih stvari i tako nečega, ali kažem, stvarno svi pedantni, svi jako paze da to sve dobro prođe. Evo, do sad, hvala Bogu, nismo imali nikakvih problema, nadam se da će tako biti u buduće. Znamo još pogotovo kako europske zemlje gledaju na te projekte. One će rado dati, ali onda sve mora biti pedantno i po PS-u. Tako je. Sve se mora u kunicu, lipicu, u eurić ili cent, po novome, opravdati. Tako da, evo ga, divno je da ste već prošli prva izvješća. Da, prošla su prošla, kažem, zahvaljujući našem ministarstvu koje zbilja hoće pomoći, uvijek ima dobre savjete. Ako se dogodi neka promjena ili nešto, oni nam uskoče tu da nam ili odobre ili sugerira kako bismo to drugačije mogli izvesti. To su najčešće neke promjene u nastavnom osoblju, da se neko razboli, ode na porodilje ili nešto, pa tu skačemo s nekih zamjena, ali sve u biti do sada smo riješili bez nekih većih problema. Tako da ovoga, samo mogu poželjeti da tako provedba projekta i nastavi. Spomenuli ste ovo putovanje
gdje ćete vi u svibnju zapravo prvi ugostiti ekipu iz Norveške, pa onda vidite njima. Jeste već tu pripremili na koji način ćete predstaviti? Pa je, oni znači dolazi njih. Učimo norveški. Da, baš sam to htjela pitati, ili učite već? Naučit ćemo, evo, ja sam čuo da jedna škola će možda pripremiti ovoga, za te goste iz Norveške himnu, da im se otpjeva himna. Ovoga, ali evo, mi smo određeni program pripremili u dogovoru s njima. Oni imaju neke drugačije načine i metode poučavanja, tako da ćemo tu imati doslovno dobro razmjenu iskustva gdje će oni vidjeti kako je to kod nas, kako je to kod njih. Kod njih, ja mislim, to je jedan drugi svijet i da oni u biti će možda ostati malo i razočarani kad je šta je sve kod nas, ali u biti je ta nabava opreme, to sve što nas očekuje, da će onda vidjeti da mi idemo na dobrom putu, da će nam u biti dobrim savjetima moći samo pomoći kako da to što bolje implementiramo u praksu i u realnosti. Njih dolazi u prvoj turi, osmero će ih doći sada u svibnju. I naravno da ćemo ih mi tu provesti kroz sve naše škole partnere, ali ćemo i dati oduška da im pokažemo jednostavno i naše neke muzeje i tako neke stvari, da opet i to spada pod neke vidove znanosti, pa ćemo ih uputiti u tako neku našu prošlost. Evo, nismo još definirali do kraja program za njih, ali bit će tu 5 dana, tako da ćemo imat ćemo ovoga dosta posla i za njih kad dođu. Marijana, pretpostavljam evo ga da će obići vašu školu, to je sigurno. Da, ja mislim. Jeste već razmišljali kakav neki prigodni program ćete? Pa da, svakako. Razmišljamo o tome, planiramo evo, da im tih 5 dana ispunimo, da im bude zanimljivo, da im ostanemo u sjećanju. U planu smo isto malo obići u Vukovar, otići svakako i Ilok, koja je partnerska škola, malo da vide naše ljepote i malo evo, pokazati našu djecu koja su jako dobra i koja imaju stvarno svašta za pokazati. Da. I do sad što su napravili kroz ove, da. Kroz ove aktivnosti, mislim, svašta su radili, pa kremice i pa radi se stalno, u školama se stalno radi. Ovo nam je samo dobro došlo da još malo tu opremu poboljšamo, da i djecu sada privučemo, jer djeca kad vide novu opremu, nešto novo, onda to njih i privlači. Evo, mi stvarno u domaćinstvu toliko navalu imamo, tako da voditeljice teško kaže malo. To su slatke brige sada. Da, to jesu slatke brige. Ja znam kako je bilo u mojoj školi kada smo, ove, što sam spomenuo, laptope kada smo nabavili. To je bilo odmah, joj, ravnatelju, pa to je super, on koliko su brzi, to je njima. Da. Glavno, ne morate više ništa. Da, imali smo sredstva, i idemo kvalitetno nabavljati. Znači, stvarno da to nam ostane, da se djeca s tim mogu služiti. Jer nekad od vlastiti sastava nisu baš veliki ti iznosi, onda moramo malo na toj kvaliteti štediti. Da, e, sada smo si stvarno nastojali ispuniti želje neke. Marioke, na polovici smo projekta, ajmo to tako reći. Imate vi još puno toga za obavljati u vezi ovog projekta. Ali jeste li već razmišljali možda kako je sve dobro i glatko krenulo s ovim projektom? Možda se uključiti uskoro i u neki sličan projekt kada ovaj završi? Pa, nadamo se tome, da. Čak su nam, već su nam spominjali, o dobro, opet to ide ovaj malo neki manji projekt prekogranične suradnje, ali zašto ne, treba to sve pratiti i manje projekte, ne treba ih zapostaviti. Znači, treba se prijavljivati, jer to nam je jedinstven način da ipak na neki način i opremimo i školu, da ona bude, odnosno same učionice, da imamo dakle, što više dostupnih sredstava za što bolju nastavu. Dakle, da se i učiteljima olakša prezentacija. Generacije koje nam dolaze, oni se više, sa više traže nekakvu interakciju, interaktivnost i to sve, tako da težimo tome. Da. Marijana, vi također hoćete li se prijavljivati ili vam ovog projekta već više bilo preko glave pa se ne bi više puštali u tako nešto? Ili? Pa, na početku, znači, bilo je tu poteškoća. Prvi put se škole prijavljuju na ovakav projekt. Puno je nepoznanica, nemate ko uputiti. Ali evo sad kako to ide, znamo koje su greške bile u samom prijavnom obrascu, znamo što smo mogli bolje. Ja sad evo, savjetujem neke svoje kolege, pričam šta smo pogriješili, šta je dobro. Tako da,
Mislim da bi se opet odlučila, da, jer to je prilika stvarno jako dobra za opremanje, za usavršavanje, za edukacije. Sve te edukacije, to su stvarno iznosi onako poprilično veliki, tako da mi kao škola to nikad ne bi mogli platiti nastavnicima, a ovo je stvarno... Znači, isplatilo se na kraju krajeva, ne žalite što ste se uključili. Pa ne. Evo, dva su izvješća prošla. Zadnje izvješće kad je prošlo, baš smo bili prezadovoljni. Nije bilo grešaka, nije bilo ničeg. Sve prihvaćeno. Tako da, sad nam je puno lakše sad kad dolazi ovo treće izvješće. Zvonimire, je li vama sad lakše ili teže na početku? Pa, lakše. Evo, sad smo se uhodali svi u to nekako. Jel, isprva kažem, svaki projekt, ja sam inače više sudjelovao u prijavi projekata. Nisam doslovce provodio tako velike projekte, samo neke manje i to infrastrukturne, tako da i meni ovo je jedna promjena. Ali ovo je taj europski gospodarski prostor koji u biti nije klasičan EU projekt. I onda oni imaju, Skandinavci su valjda još dodatno pedantni nego sami Europljani općenito, i onda oni imaju neke svoje stvari koje oni posebno traže, recimo. Ja sam se mi tu susreli prvi put sa nekim načinom knjiženja u računovodstvu, sa nekim načinima istraživanja tržišta, tako da svašta je tu bilo nekih noviteta. I prilikom samih zapošljavanja i prilikom sklapanja ugovora o djelu i sve to, sve su oni tražili te neke sitnice da se ispoštuju. I to svima bio novitet. Međutim, sad kad smo već taj dio pregrmili, kad je to već se krenulo ovako dobrim tijekom, ajmo reći, ja mislim da ne bi trebalo biti nekih većih poteškoća. Imamo nekih tih infrastrukturnih radova, međutim i to mi da ćemo na vrijeme ishoditi sve dozvole koje su nam potrebne, da će isto tako, nadamo se, izvođači radova ispoštovati ono svoje, da sve u svim rokovima završi koje kako treba. Tako da mislim da sad kad je ovo već ovako dobro krenulo, da ne bi trebalo biti većih poteškoća, i u biti, kažem, ponovit ću opet, hvala svima na tako dobroj suradnji, samo da tako svi nastavi. Hvala vam što ste bili moji gosti. Zaista želim vam da i ostatak ovog projekta prođe glatko kao i do sada, da izvučete još tih novaca, da opremite škole za što god vam treba, i sretno u daljem radu i daljem projektima. Hvala vama na pozivu. A mi ćemo ostati u školstvu. Naime, u prostorijama Poljoprivredno-šumarske škole Vinkovci održano je izlučno međužupanijsko natjecanje iz obrazovnog sektora poljoprivreda, prehrana i veterina u disciplini agro. World Skills Croatia 2023. Idemo pogledati kako je bilo na natjecanju, tko je sve sudjelovao i što su zapravo učenici trebali na natjecanju i napraviti. 10 učenika srednjih poljoprivrednih škola od Vinkovaca do Zagreba okupili su se kako bi sudjelovali na izlučnom međužupanijskom natjecanju Vinkovcima. Među njima je i 18-godišnji David iz Nuštra, kojemu biljke i substrati nisu nimalo strani, s obzirom da se njegova obitelj bavi poljoprivredom posljednjih 19 godina. Sjemena sam sva prepoznao, to je bilo jednostavno, materijal i to sve mi je bilo poznato još od prije. A ovako, težina, onako, pa nije bilo ništa specijalno teško. Jedino možda malo računanja, ali i to je bilo koliko toliko jednostavno. Natjecanju je pristupila i Marija Magdalena iz Slatine, kojoj, baš poput Davida, poljoprivreda nije strana. Što očekuješ? Pa, ne znam. Bitno je da sam sudjelovala u svemu. Natjecanje kojem su pristupili David i Marija Magdalena uz još 8 drugih učenika bilo je organizirano iz sektora poljoprivrede u disciplini agro, a tema je bila ekološka proizvodnja. Učenici su prvo pisali teorijski dio, nakon kojeg je uslijedila i provjera znanja u praktičnom dijelu. U praktičkom dijelu imaju, znači, 4 vrste sjemena ponuđenog od ekološki certificiranih proizvođača. Njihov zadatak je da to sjeme prepoznaju, posade, imaju, znači, ponuđene substrate. Oni moraju, znači, prema načelima ekološke poljoprivrede, jer je to tema natjecanja, znači ekološka poljoprivreda, uzgoj povrća, urbani vrtovi. Kada sjeme posiju, zadatak je učenicima bio prema načelima ekološke poljoprivrede izabrati ponuđeni substrat te primijeniti zaštitu ekološkim sredstvom koje je dopušteno u ekološkoj poljoprivredi. U teorijskom dijelu moraju prepoznati
moraju prepoznati znači, i porodice, znati latinske nazive, znati kako se izračunava doza, koncentracija, koje su možda neke zakonske regulative u ekološkoj poljoprivredi, znači proizvodnji povrća. A ekološka proizvodnja, ističe Stipić, budućnost je poljoprivrede. Stoga ne čudi da je zainteresirano za poljoprivredno-šumarsku školu iz godine u godinu sve veća. Vidim da u zadnje vrijeme, možda je to sad i pomodno, sve više ljudi se odlučuje na to, pogotovo je ova korona, pa svako bi sebi nešto uzgojio ekološko zdravo svoje. A ekološko i zdravo učenici imaju prilike uzgojiti tijekom praktične nastave od samog početka školovanja, te zajedno uz vrijedne ruke profesora i prodati sve ono što uzgoje za vrijeme nastave i prakse u školskom plasteniku. Naša škola je poprilično dobro opskrbljena, ali u sklopu projekta RCK Regionalnog centra kompetentnosti još dodatno se opskrbljujemo i sa materijalima i sa edukacijama nastavnika, edukacijama učenika. Provode se ovakva natjecanja, tako da mislim da idemo u pravom smjeru sve više i više u skladu sa svom tehnologijom i budućnosti. A budućnost poljoprivrede su ovi mladi ljudi koji će danas sutra naslijediti zemljišta i plastenike svojih očeva i djedova, čija rodna zemlja će rađati ekoproizvode. Ali prije toga čeka ih još i rang lista World Skills Croatia natjecanja prema kojoj će dio njih otići na završno državno natjecanje koje će se održati u Zagrebu. Nakon novog natjecanja idemo se malo preseliti na izložbu. Naime, izložba, one su tu, na kojoj se svojim radovima predstavlja 38 umjetnica, a sinoć je otvorena u Vinkovačkoj Dugoj ulici, u prostoru nekadašnje trgovine namještaja. Zapravo radi se o izložbi koju vodi akademska kiparica Ana Čolaković u suradnji s umjetnicom Ivom Muškić, a koju podupire grad Vinkovci, Vukovarsko-srijemska županija, te Gradski muzej Vinkovci. Naša ekipa, dakako, je bila na izložbi, idemo provjeriti kakvi su to divni radovi sinoć otvoreni. Četvrtu godinu zaredom Ana Čolaković te Iva Muškić tradicionalno i simbolično na Dan žena organizirale su izložbu naziva One su tu. Riječ je o nacionalnoj izložbi natječajnog karaktera kojoj je cilj definirati vidljivu platformu suvremenih umjetničkih praksi s potpisom žena umjetnica. Izložba nikad nije bila tematski ograničena, tako da možete na ovoj izložbi vidjeti radove izrađene u različitim tehnikama, medijima, ali i radove koji se bave različitim temama. Ove godine prijavilo se ukupno 136 umjetnica iz čitave Hrvatske, no za izložbu su odabrana djela njih 38, istaknula je Čolaković. Izložbom se do sada predstavilo sveukupno 100 žena umjetnica, a ovogodišnju nagradu žirija osvojila je umjetnica Ivana Ožetski. Riječ je o infrared slici, što znači slici dvostruke pojavnosti. Jedan dio slike vidi promatrač golim okom, a drugi dio slike sakrivenu ispod sliku i sakrivenu poruku vidi samo promatrač uz pomoć infrared kamere, a tu metodu je osmislio gospodin Vilko Žiljak koji se time bavi i njegova supruga slikarica koja se time bavi, Nada Žiljak, koja se time bavi već 12 godina. Izložbu je otvorio vinkovački gradonačelnik Ivan Bosančić, poručivši da su umjetnice izloženim djelima prikazale žensku borbu za ravnopravnost u surovom svijetu kojim vladaju muškarci. Kako već izložba postala tradicionalna, nadam se da će i nadrasti okvire samih Vinkovaca jer ima ogroman potencijal, a vidjeli smo i po broju ljudi koji je danas posjetio samu izložbu. Veliki odaziv građana na izložbu, moglo bi se reći, polučio rezultat onoga što su organizatorice htjele postići, a to je između ostalog predstaviti imena domaće vizualne scene uz prezentaciju godišnjeg presjeka vizualne umjetnosti u Hrvatskoj s potpisom žena umjetnica, jer one su tu, oduvijek prisutne, oduvijek stvaralački nadahnute, ali ipak nedovoljno vidljive. Stoga je od neizmjerne važnosti osvijestiti njihovu ulogu u suvremenom umjetničkom životu, poručeno je na izložbi.
Izložba je dokako još uvijek otvorena, tako da možete svi zainteresirani, naši dragi gledatelji koji niste stigli doći na otvorenje, pogledati još uvijek izložbu. A mi ćemo još čuti i pogledati našu divnu Lu Jakelić. Ona je naša današnja izvođačica sa hitom Dana. Pjesma je Kuća i želim vam sa tom prekrasnom pjesmom se zahvaliti na pozornosti. I vidimo se sljedeći tjedan. Uživajte u početku vikenda. Doviđenja. Izgradit ću temelje slijepim rukama, pupoljcima ljubiti si rane, tješiti se svjetlima tuđih stanova, sazidati sama svoje rame, sve do goljene. Razumijem sve dok do kosti ne udahnem. Samoj sebi vratit sjaj, vratit se u svoj zavičaj. Možda ti koja me izgradila. Izbrisat ću ti omagle škarama, spremiti u staklenku kao krijesnicu, da mi misli oblogom da bude snaga mom tlu. Sve do goljene, razumijem, sve do kosti ne udahnem. Samoj sebi vratit sjaj, vratit se u svoj zavičaj. Kuća koja me izgradila.